a želio bi najaviti da bi možda najbolje bilo buduće da njih dvojica nastupaju dijelom Bosne i Hercegovine, Hrvatske i dijaspore, jer oni su dobar tim, a to ćemo se večeras sigurno i uvjeriti u to. Želim zahvaliti mojoj obitelji što su za mene cijelu ovu godinu i ove godine, jer ja uvijek imam neke ambicije, uvijek nešto radim, a vama svima još jedan put želim lijepu zabavu, živjeli i do jutarnjih sati, živjeli. Posavinu ovdje večeras uzalodno, doveli smo Posavljaka. Otkuda evo ti iz Posavine odabereš baš etno selo Remić ovdje na Benjiku? Pa recimo etno selo Remići je za mene jako lijepo mjesto, nek sam ja iz Posavine, ali je čovjek jako prijatan i uvijek je pomogao gdje šta mogu i uvijek kad imam mogućnosti dođem tu. Samo da ti htio bi te zamoliti da nam se predstaviš, da nam kažeš odakle točno iz Posavine dolaziš. Daniel Jović iz Kopanica, općina Orašje. Ajde malo sad da nam kažeš kako ti je večeras bilo ovdje, kakvi su utisci, doček nove godine. Doček nove godine, da reknem iskreno, to se ne bi snimalo, ali reću ovako da moram za kameru, ekstra je, znači svaka čast gospodinu Remiću i osoblju koji su ovo mogli usposobiti, svaka im čast. Hvala te lijepo evo, za ovaj razgovor. Nadam se da ćemo se vidjeti uskoro i u Kopanicama. Hvala Bogu, ako Bog da. Dobro večer, dragi gosti, dragi prijatelji. Evo nas opet na Benjiku. Lijepi pozdrav svima vama. Želim vam da se ugodno osjećate ovdje. Rade sve pohvale za ovu organizaciju, za sve ovo. Ovo je super. Meni je čast i zadovoljstvo što sam ovdje večeras s vama. I evo, potrudit ćemo se da napravimo jednu feštu.
pa da se pamti. A s čim početi nego kad pogledam sa menjika. Domovino moja mila, volim svaku stopu tvoju. Ovdje nas je majka rodila, mene sestre, braću moju. Ovdje nas je majka rodila, mene sestre, braću moju. Strane moja Bosna, s druge moja Hercegovina. Roče i ostaću tamo negdje, ja sam stradan. A ovdje sam to što jesam, Hercegovac i Bosana. A ovdje sam to što jesam, Hercegovac i Bosana. Koja će zamilješiti ovu večer večeras ovdje. Andrija, dobro nam došla. Na meniku preci naši živjeli su od davnina. Tu će živje djeca moja, a i djeca moga sina. Djeca moja, a i djeca moga sina. Ajmo još jednom zajedno. Kad pogledam, imaju pravo i ovi gore pjevati isto. Pa bravo, šta će tek biti poslije, Bože moj. Ja bih vas zamolio da sad uzmete čaše u ruke i da svi nazdravimo u ovoj staroj godini. Još malo je ostalo pa stiže nova godina. A dragi moji prijatelji, evo ovako, meni je čast i zadovoljstvo da najavim našeg dragog gosta ovdje večeri, mog prijatelja, velikog glazbenika, velikog čovjeka, Josu Vučića. Idemo ga pozdraviti jednim pljeskom, molim vas. Evo ga Josu. Proleće je stiglo,
samo nema moje sokolice. Sokolice moja, ljubavi se sjeti, sokolu ponovo dole na čujem. Hvala našem prijatelju, hvala vam što ste došli. Biće ludo, mi ćemo se potruditi, a i vi ćete nam pomoći, ja se nadam. Hvala još jednom. Bože, što je nema, što je sakra svila, da li je možda s drugim gnjezdo svila. Bože, što je nema, što je zakrasnila, da li je možda s drugim gnjezdo svila. Ajmo, ajmo. Sokolice, zvo. Hvala lijepo. Šta će ovo biti? Evo lako, ja imam želju da i ja i Bozo, moj prijatelj, skupa otpivam ovu pjesmu. Hvala pjesma i za Bosku i za Hercegovinu, je li tako? Ajde, svi smo mi u jednu ruku. Evo lako, moram ovo reći kad je. Kad je onaj nesjetni rat počeo. I koga god upitaš ono, onda koji si ima, kaže ja sam porijeklom iz Hercegovine. Ej, ne pjesma, za sve vas ovdje, koji ste porijeklom iz Hercegovine. Gladne jastuke, duša mi je prazna bez tebe. Hvala ljudi puno!
krši i maslina, vino draga ne rekla. Ma sve! Moja Hercegovina, sve što ima zemlja ta. Moja Hercegovina. Hvala puno. Ljudi moji, šta će ovo biti? Sam cura puno, od Neuma do Drvara. Pismo stara. Šta si rekao? Inače sam iz Hercegovine sa Širokog Brijega.
Kako je večeras ovdje da dođe kod nove... Dobro je, to su naši stari pjevači narodne glazbe, naše hercegovačko-bosanske glazbe. Mislim, mi smo i očekivali ovako lijepu večer i da će biti veselo i ugodno. Kad dođe Jozo i Zdravko, ja uvijek mora biti dobra atmosfera. Tako ne, meni je, ja Zdravka znam, to mi je zet, to mi je od moje žene zeta. Jozo je mi pjevao prije 23 godine na svadbi u Hercegovini na Širokom Brijegu. To su provjereni pjevači. Kad krene pjesma, uvijek vidim da je skoro čitava sala pjevala. Je, nisam te razumio, dobro. Kažem, kad krene pjesma... Da, hvala Bogu, normalno, to je sve, pretežan narod ovdje iz ove okolice i to je sve uštimano. Ništa, nama ostaje da vam zaželimo sve najbolje u 2012. godini. Evo, ako imate nekoga, zaželite nešto. Također i vama sve najbolje želim. I gazda je odradio sve svoje super vrhunski kao i pjevač. Svako dobro živjeli. Pa evo ovako, kaže jedna pjesma, možeš mi oprostiti. Pjevaču, Bosno moja, divna mila, nama žena. Napiše me Hercegovci, moja braća sakramena. Napiše me Hercegovci, moja braća sakramena. Oprostiti, zemlja mojih pradjedova. Vratit ću se opet tebi, cijelo mi je pjesma ova. Možeš mi oprostiti, zemlja mojih pradjedova. Zašto svi odoše, ostaviše grudu svetu? Ko je krivan, smili Bože, pa se vraća rasula po svijetu? Ko je krivan, smili Bože, pa se vraća rasula po svijetu? Hajmo na tri, platit ću se. Ti vratit ću se opet tebi, cijelo ti je pjesma ova.
muke, ja pakujem svoje stvari, a majka mi ljubi ruke. Ja pakujem svoje stvari, a majka mi ljubi ruke. Ajmo zajedno. Nećeš za nekde sine čuvate sveti. Pan je bio i se majke sjeti, nekde sine čuvate sveti. Pa nekde jozo čuvate sveti. Dužnog srca i svet bijeli otac prati, poljubi me i proplaka, idi al se kući vrati. Poljubi me i proplaka, idi al se kući vrati. Zivamo zajedno. Nećeš ti a puno. Ja se zovem Josip Lušo iz sela Kornice iz Bosanske Posavne. Znači susjedaše. Susjedi smo, ja. Želimo pozdrav sve Luše, moje selo Kornicu. Da im je sretna nova godina, da živi zdravi. Otkuda se odlučiš da dođeš ovdje u namenik? Moja supruga iz ovih mjesta. Interesantno ovo mjesto, Menjik, jeli? Kao dole, jeli, gdje auto parkiramo, Bosna, ovo, Hercegovina, jeli. E, a ja imam i ovog i onog, jeli. Baba mi Hercegovine, ovo, malo više bosanskog imam, jeli. I lijepo je, lijepo, dobra fešta. Večeras se nam fešti ono baš što je bilo specifično. Bilo je pjesme i za Posavnju, za Srednju Bosnu i za Hercegovinu. Da, Herceg Bosno i... specifična muzika ovih krajeva, ali nije naših krajeva, jeli. Palio Ivan Mandarić i... Tako je otpjevati posavsku pjesmu. A nisam bio tu, bit će da sam bio gore u kući sa djecom. Ja. Obećao je da će otpjevati. Otpjevaću, a tu je, jeli. Dobro je. Večeras se svakako za svakoga bilo ponešto. Ono što je specifično, to je evo, ovaj kraj, ovo kako si sam rekao, na jednoj strani je Bosna, na drugoj Hercegovina. Da. I ljudi koji, evo, koji su došli iz Dalmacije, iz Hercegovine, na jednom mjestu i vidi se to jedno zajedništvo i kad pjevaju sve pjesme. Da, bečarine su svi. Tako i treba. A i mi postavljavaci takvi smo. Možemo sve slušat, sve zaigrat. A ne veze gdje se fešta, uvijek se kolo zaigra ono naše, jel? Je tako? E. Ništa, evo, želimo vam sve najbolje u 2012. godini. Ja vama također. Posavino živi. Lijep pozdrav. Slavite do zore,
je brod u luku preplovio more. Prošao sam, sad mi nije žao, i na kraju moga sreću pronašao. Zvone, zvona, znači sam. Dobri ljudi, nisu čaše, podignimo čaše. Zapjevajmo pjesme stare, zbog ljubavi naše. Prošao sam mnogo, sad mi nije žao, i na kraju puta sreću pronašao. Spone, spona, samba, pjesme, od radosti ljepote, što mi sreću dade, hvala ti živote. Zvone, zvona, s naše katedrale, samba i šina lica, dvije suze pale, od radosti ljepote, ma što mi sreću dade, hvala ti živote. Što mi sreću dade, hvala ti živote. Ajmo dalje. Idemo, ja je živo. Putovala sam u uvijek na svijeta, daleko u tuđem kraju, a mislima u zavičaju, domu mom jedino. Ajmo još to! Ako ima tako lijepo plavo more, te ljepote plave i planinske gore, da čuje! Ma doma do jedino. Ajde! Jednom kada živo moje oči stoči, da te ove stoči, ne je to mi stoči. Uz križnja viši večarina, ajmo! Jednom kada živo moje oči stoči, večarina ova, zbora je pjesu i zemlju pravje doma. Gdje da mi se vrati tu vremena prošla, gdje bi moja noga u tužinu pošla? Evo ne sunce grije, tuđe mi najmilije, domu moj jedino. Ajde sad mi! Jednom kada život moje oči spati, kada je ovdje pokri, vrbato, vrbato! Uskriš mi napiši, večarina ova, voljela je pjesmu, I'm gonna make you mine.
večarina ova, volila je djecu i zemlju kad je doma. Zbog tebe išao bi preko Velebita, preko puta Strmovita. Zbog tebe ja sam večara ti njima najljepša, ja sam sokola ti pisa, njena golubica. I kažem, što života dao bi samo da me ljubiš. Taj pogled tvoga oka, išao bi sa njim do Iloka, Dunava, Dubovoka. Kad tobom bi sve do pada gruše, prosipao molim žute ruže, zbog tebe. Ja sam večara ti diva najljepša, ja sam sokola ti pica, bijela golubica. Hajde da čujem! Ma dušo ne može, do života dao bi, samo da me ljubiš ti, u grobi, ko proće kruvami, u grobi, ko proće kruvami. Ti su ruke! Šešir na čelo, pa izgerim cestu kroz selo. Za mnom ide vojska vesela, stota vrna moja kapela. Pa kaže, poznaju me i selo i grad. Da čujem! Tako je, da zaigra trme šlagami. Čudo ste ljudi, čudo! Kada igra drne šlagari, Bože srce mukro čuveni. Svoju ostavi, a mi prije umrnja za nju, Slavoniju
veru moju ponosnu. Poznaju me i se. Može srce puknut u meni, ma sve moći vam svoje uživa. Svedovo stara, nema niti ovakvi dečara. Od Bogojna i Uskoplja, pa svedovo stara, nema niti ovakvi dečara. Otpošteno kapiju, a se oče naša, evo mene i moji pajdaša. Otpošteno kapiju, a se oče naša, evo mene i moji. Jesmo naše tuče, koka žica na tamburi puče. A mi smo momci veseli, srce naše tuče, koka žica na tamburi puče. Ajmo, otvoženo. A slušaj sad, slušaj sad. Otvoženo kapiju, drse oče naša, eto mene i moji bajdaša. Kad se kući vraćamo, vraćamo se kući. Cijeli put vraćamo se kući. Kući, kad se kući vraćamo, vraćamo se kući. Kući, pa cijeli put vraćamo se kući. Otvoreno kapiju, van se oče naša. Evo mene i moji pajdaša. A sad ono. Otvoreno kapiju, drste oče naša. Evo Jose i njegovi tamburaša. Hajmo! I da toči rakiju, neka čaše sveče, pa nek pisma šadraša poteče. I donesi rakiju, neka čaše sveče, pa nek pisma šadraša poteče. Hvala puno, ljudi, hvala puno. Dobro večer, baš vama svima i vašoj televiziji. Sretna nova godina. Ja dolazim iz Austrije, u okolini Salzburga. Ona je predivna večer ovdje kod, u jednom selu Remić. Sviđam se ovo što smo se od svakuda što smo došli, što smo se onaj svi skupili. Rodmina što je se opet vidjela nakon 20 godina, nakon 15, nije bitno. I to mi se sve sviđa, atmosfera, jelo, sve u redu. Svakako od tih, kako si sam rekao, jela, specialiteta bila je sigurno iz ovog domaćeg, iz ovog kraja odavde. A i dobra glazba, sigurno izvođači su uspjeli napraviti dobru atmosferu. Izvođači Zdravko Jurić i Jozo Vučić, one su prva klasa. Mi poznajemo od prije iz raznih događaja. To je samo za pohvaliti, da se ljudi uhvate za kontakte, da ih opet naruče. Znači, nema tu zamjerke. Ako se ovi izvođači ne naruče, nema tu zamjerke, nikakve. Želimo vam sve najbolje u 2020. godini, vama, vašoj obitelji, da još bude ovakvi feštan.
Hvala također i vama i vašoj televiziji i svim narodu onaj koji gleda to. Vino, vino,
muči koji se jela, šekra po tebi i ja i moj kome. Pjevaj, brate, samo
ja ću amo, pjevaj brate tamo ja ću amo. Obojica zapjevati znamo, obojica zapjevati znamo. Pa čuje! Ja vaša partizana, molim i ruka ti otvara, sviđala bi kad mi bi stala, da ti moja ruka mi otvara. Pjesmu preko gora, od Menika do Jadranskog mora, od Menika do Jadranskog mora. Ajmo rade, glasne cure ukrate u gora, sad ja ću jednu pjesmu stara. Marija je vaša, pa ti stara, vodi mi ruka ti odpala, vidjela bi nikad ne bi stara. Zora, na uskom je prosu zlatu boju, čuje, zadi
ništa se ne čuje, ništa. Pa čuje!
2020. Da i još toliko i još toliko dočekamo u zdravlju i veselju. Živjeli i sve najbolje želim vam Etno selo i u moje ime i u moje obitelji. Hvala vam. Ćemo i Leja sada tombole izvući. I onaj ko dobije, znači prvo će Leja izvući i onda idući ko dobije izvuće iduću tombolu. Tako da ne bilo mučke. Evo, krećemo sa tombolom. Čitaj, Leo. 01016. Evo ga. Evo ga. Jedna rakija od Etno sela. Čestitam dobitniku. I jedan kalendar, jedan aplauz za dobitnika od Etno sela. I ajde sad vi izvučite iduću nagradu. Da ne bi bilo mučki samo. Ja. Koji je broj? Govorite. 01309. Iduća nagrada je 01309. Čestitam. 01309. Točno. Ovo vam je za uspomenu, to vam ostaje. Jedna isto boca rakije, jedan kalendar naš. I molim vas da izvučete iduću nagradu. Koji je broj? 01197. Je. Čestitam, sve najbolje. Dobit ćete od nas jedno lijepo izgravirano bocu od Etno sela za svadbe i jedan kalendar od vas. Čestitamo još jedan put i dogodne, izvucite još jednu nagradu. Evo, iduću nagradu. Koji je broj? 1046. Prava kupon, ovo je za vas, za uspomenu. Čestitamo i dogodine. I dobivate jednu izgravirano bocu, plosku od Etno sela, jedan kalendar. Hvala vam što ste večeras s nama i do ugodine se vidimo. Ako Bog da. Lara, izvuciti glavnu nagradu. Glavna nagrada je vikend u Etno selu Remić za dvije osobe. Sve naši proizvodi. 01267. 01267. Vikend u Etno selu Remić. U vikendici za dvije osobe. A evo aplauz. Evo jedan. Evo ga, glavna nagrada. Za dvije osobe. Jel' tako? Čestitam, znači vikend u 2020. i jedan kalendar, tu vam je potpisano fino, jedan kalendar za dvije osobe. Čestitamo i dogodnje. Svim učesnicima želim još jedan put zahvaliti i lijepu noć želim. Sad nastupa mjesečna bend, Zdravko Ćurić, naš Jozo Vučić. Živjeli i do jutarnjih sati. Hvala vam. Evo nam i mlađeg člana obitelji Remić. Lea, vjerujem da ti srce puno kad vidiš ovako puno ljudi ovdje na Menjiku. Nije, jako mi je drago da svake godine sve više ljudi dolaze ovdje. Jako je lijepo vidjeti. I eto, srce mi je ispunjeno svaki puta kad dođemo ovdje. Kad te vidimo ovako sa svojim prijateljima, ovim mlađim koji su došli, to znači da ovo Etno selo, ne samo ovo Etno selo, nego čitav ovaj kraj ima budućnost. Je, pa ima. Pa puno mladi dolazi ovdje i puno mladi vidi ovu ko neku, ne znam, voli da slave ovako na selu, da se izvoje od drugih i da ne budu u gradu među drugima, nego da se nekako spoje ovdje i da slave svoje i da uživaju nekako na nekoj planini. I eto, ja mislim da ovdje to najbolje uspijevaju kod nas. Ono što evo
karakteristično za ovdje, za ovo mjesto, da su ljudi morali baš ovdje doći, znači nisu mogli negdje nigdje usput. Večeras ste evo imali dva gosta koja su napravila fenomenalnu tu smjeru, da ljudima se vidi da su prezadovoljni. Da, Jozo Vučić i Zdravko Ćurć su stvarno predobri pjevači. Svake godine nam je Zdravko Ćurć ovdje i ove godine nam je se Jozo Vučić isto podružio. I eto, baš je lijepo, eto, stvarno je atmosfera super. Nadamo se da je sve super kod gostiju. Po izrazima ljudi, onom što oni, što smo mi vidjeli večeras, su svakako zadovoljni. Vjerujem da će evo doći iz svake sljedeće godine, a evo i ono što radite i ovo u ljetnom ovom periodu, svakako je to narodno veselje koje je svakako, još više mladih je bilo na ovom narodnom veselju koje je bilo prošle godine, a bit će i ove godine. Nama je drago što dolaze, mi to baš i radimo za mlade, na mladima, eto svijet ostaje i eto to mi je drago. Vidite, eto prvo ja i ona moja generacija da dolaze i da vide odakle su i da eto da vide ovaj svoj kraj i da uživaju tude i da vide koliko je lijepo i priroda i sve. Drago mi je to vidjeti. Hvala ti lijepo i želimo ti sve najbolje u 2020. godini. Hvala također i mama. Evo ovako, dragi moji prijatelji, imamo par rođendana ovdje, pa ću ja pročitati, ja znam za dva. Ja ću pročitati oba. Evo ako Domo želi, Domo iz Dobrošina, želi svojoj supruzi Franki čestitati rođendan. Franka, i mi se pridružujemo čestitkama i bit će jedna lijepa pjesma za vas. Evo, sretan rođendan. A slušajte sad, dragi moji. Ivi Krajini iz Bugojna, sretan 70. rođendan. Je li nam ovdje Ivo? Ma svaka čast, rođen je prvog kao i Franka. Evo, sretan rođendan i jednom i drugom, a sad ide jedna pjesma. U stvari će dvije rođendanske pjesme. Ajde idemo prvo, sretan ti rođendan, Jadro. Za Ivu i njegov 70. rođendan, a isto tako i za Franku našu. Franka, svako dobro ti želi. Ivo, svako dobro. A nećemo reći koji je rođendan. Sretan ti rođendan, sretan ti rođendan, sretan ti rođendan.
Pa divi je ekipa od Dive. Idemo i za njih. Evo mene gore, ko je govorio da dođem? Evo. Sretan ti rođendan, sunce moje drago. Volim te, volim, ti si moje drago. Neka ti smiješe, u životu ti je dan. I sretno živi, što dobro bude da. Neka ti smiješe, u životu ti je dan. I sretno živi. Nastavimo noćasni, moj rođendan proslavljamo, nek je sreća ljubavi, moj rođendan proslavljamo, nek je sreća ljubavi. Eta si rođendan, sunce moje drago, volim te, volim, ti si moje blago. Još ljubav sija i sija, moja svijet dobra mi se. I kad ne može da ti
nam niko ništa, ja ti zbog sudbine, od ustava da nas mrze, oni što nas ne vole. Gledatelji, evo nas ovdje na proslavi dočeku nove godine u Etno selo Rebić. Nama je Jozo, fenomenalna atmosfera ovdje u Etno selu za novu godinu. Ja zaista sam presretan kad se ovako ljudi raduju, a moram nešto reći ipak. Znači, svaki put, ili je to više nije slučajno, svaki put kad je vrhunska zabava, tu je i Posavska televizija. Ponovo hvala za vaš dolazak, ponovo hvala što pratite, jer ovo je jedini put nama hrvatskim izvođačima da preko Posavske televizije pokažemo ono što znamo, jer u drugim medijima nismo zastupljeni. Evo vidite kako se ljudi raduju, to je jedna prava stvar, ponovo jedno zajedništvo svih Hrvata, središnje Bosne i Hercegovine, vidio sam Dalmatinaca, dijaspore i tako dalje. Vi ste uvijek tu kad se gradi zajedništvo. To je svakako jedna pozitivna priča, ovo što je čovjek uložio na ovakvu, na planinu, novac da napravi ovako jedno etno selo. Svi ljudi koji su došli ovdje večeras morali su, što kažu, maksus doći. Znači, nije bilo nigdje usput, nego baš su trebali doći ovdje na planinu u etno selo. Tako je, naravno. Znači, u istinu, jedan veliki gospodin, jedan veliki čovjek, neko ko zna dobro svoj posao, neko ko stalno podiže brend etno sela Remić. Znači, naš Rade koji je i ovaj put to vrhunski organizirao, naravno u svoju obitelj i tako dalje. Znači, on šta god krene, on to dovede do savršenstva. Ja se nadam da će i ovo što slijedi, počinje nešto novo raditi, to će se tek čuti, to će biti vrhunski kao i sve ovo što je napravio. Na minus 10, 500 ljudi u ovakvom ambijentu, sa ovakvim grijanjem, ovakvom uslugom, ovakvom ponudom, to je stvarno čista desetka. Čista desetka za Radu i za etno selo Remić. Svakako to je ovo što Rade radi, poruka i svim ljudima koji su otišli vani iz ovog kraja, ne samo iz ovog kraja, nego iz čitave Bosne i Hercegovine, stekli neko znanje i iskustvo, da to znanje i iskustvo donesu u Bosnu i Hercegovinu i ulože u svoj kraj, jer ovo je dokaz da se može raditi u svom rodnom kraju. Tako je, u potpunosti se slažem, potpisujem svaku tvoju riječ, Andrija. Zaista, možda petetično zvuči, ali zaista može se, treba se vratiti, treba to znanje koje ste stekli vani, taj kapital koji ste stekao vani, treba se pokušati oploditi ovdje i mislim da to poput njega, evo vidite, ima šansi, to čovjek radi vrhunski, vjerujem da će se mnogi prepoznati, vratiti u svoja mjesta i napraviti nešto slično kao što je Rade napravio. Moram, evo, stalo kad smo zajedno govorimo o tom zajedništvu, vidio sam ovdje obitelj koja je došla iz Posavine 5 sati vožnje da se dođe ovdje, proći toliko restorana i toliko mjesta gdje se može doći kad nova godina doći ovdje, ljudi iz središnje Bosne, iz Hercegovine, koji su ovo, to jedno zajedništvo koje evo se vidi ovdje večeras, to je svakako jedan veliki plus i uživanje u novoj ovoj 2020. godini. Tako, evo vidjeli ste kako se ljudi raduju, znači sve što smo pjevali pokušavamo da, ja i moj kolega Zdravko Čurić koji je uistinu jedan vrhunski momak, jedan vrhunski pjevač, jedan dečko pred kojim je sigurno velika karijera i tako dalje, napravili smo to što se stvarno od nas očekivalo. Ja se nadam još više ovakvih susreta, još više ovako lijepih druženja na kojima će ponovo doći i Dalmacija, i Hercegovina, i središnja Bosna, i Posavina i tako dalje. Bez toga nama nema života, a živjet nam je ovdje i živjet nam je zajedno. Ja uistinu ovakve
fešte kao što je ova podržavam, uvijek ću se odazvati, naravno ovo je jedna komercijalna fešta i tako dalje, ali sve ono što gdje me ljudi budu zvali na ovakav način da se proširi to zajedništvo, da se napravi jedna zajednička priča svih Hrvata i ljudi dobre volje, ja sam tu, rado i zovite me, evo ga. I hvala vam, vas moram apostrofirati, bez obzira što to možda izgleda, ja to svaki put kažem, ali zaista vi to zaslužujete i vi ste naš kanal u svijet, jedino preko vas se možemo prezentirati i pokazati ono što imaju ovi ljudi, znači što imaju Hrvati u Bosni i Hercegovini. Jozo, hvala ti lijepo evo, za suradnju sa Posavskom televizijom. Nadamo se evo, da ćemo i u sljedećoj godini, ovoj 2012. isto tako dobro surađivati. To je svakako i ova jedna priča koju Radar je pokrenuo prošle godine, a to je ova fešta 13.8. koja će biti ove godine ovdje zajedno sa Matom Bulićem, sa dosta tvojih kolega. Da, nadam se evo, da će biti isto ovako kao što je danas bilo veselo i tako dalje. Ja uistinu evo svim gledateljima Posavske televizije želim čestitati Božić, želim čestitati Novu godinu, želim vam svega, ali najviše zdravlja, samo zdravlja, svega drugog će biti. Sretna vam Nova godina, sretni vam svi praznici. Hvala vam lijepo na pozivu i hvala što ste nas ponovo ispratili. Smiljana našega ovdje, Oh,
Kolači su u čošku gore, ko želi svačko da se sam posluži. I provede bilo, i provede Ivane, i provede brate Ivo, konja male roja. I na konju brate Ivo, brata ranje. Ja trula, ovim šorom svira. Aj, to je trula, sinovaškoj svira. Aj, to je trula, sinovaškoj svira. Ajmo! Ajmo! Televizije ovdje u Zdravkovo susjedu su Zdravko fenomenalno večeras veče ovdje u SSL-u Remić, zašto si svakako zaslužni ti i Jozo Vučić. Kad pjevaš uvijek je veselo. Pa tako je, evo ovako odmah na početku da pozdravim Andrija, tebe, gledatelje Posavske televizije koja je uvijek uz nas i svaka čast, svaka vam čast. Pa da, kad Rade organizira doček nove godine, to je uvijek fešta i fešta do zore. A ove godine, a Rade zna šta radi. Pozvao je mog prijatelja Jozu Vučića, koji je fantastičan pjevač. Ja sam ovdje domaći, ljudi su veseli, puno je, ma preveselo je, ovo je fantastično. Ja sam baš pod dojmom. Ljudi kad su dolazili ovamo, znali su šta ih čeka. Znaju su da ih čeka dobra zabava. To već par godina ti radiš ovdje u FSL-u, doček nove godine. Ja mislim da kad ljudi prođu nekoliko restorana koje su mogli prije suraditi i provesti novu godinu, dočekati ovo 2020. Ali dođu ipak ovdje na meni i zajedno s vama je dočekaju. Po licima se vidi da su prezadovoljni. Pa tako je, to su ljudi koji znaju šta radimo, ja i Jozo. I kako Rade organizira, opet kažem, ovo njegova zasluga, a onda ja i Jozo kad smo u talu, pa ja mislim da mora da bude fešta, jer smo oba i veseljaci i ljudi, što se kaže, iz naroda za narod. A ja sam kod Rade ovdje već, evo ne znam, nije, treću, četvrtu godinu, prošlu godinu je bio moj bend. Ja nažalost nisam bio, bio sam u Kanadi, ali mi je bilo žao, a evo ove godine sam tu, ja se nadam i dogodne ako Boga. Atmosfera koju radiš zajedno sa svojim bendom, sa ovim dečkima koji su, uistinu vidi se da uživaju dok sviraju, da ih ljudi vole, da ljudi prilaze, pozdravljaju,
to je, vjerujem, užitak za tebe raditi sa njima, ali kad imaš ovakvu publiku, kad vas je pun, kad je pun restoran, uvijek je lakše raditi. Pa tako je, sigurno, atmosfera te ponese. A što se tiče mog benda, pa to su momci, ljudi koji sviraju sa mnom više od 15 godina i ja mislim da gdje god dođemo, da nigdje nismo leđima zatvorili vrata, da ovako kažem, uvijek se potrudimo da napravimo dobru feštu i ja se nadam da uspijemo. Jasno, gdje god dođete, dobra je fešta. Kad ljudi pređu u dijaspori po 300-400 km i da te dođu gledati, poslušati, to svakako puno znači. Vjerujem da će i u ovoj novoj 2020. godini biti puno dobrih fešta. Ma ja se isto tako nadam. A evo, želim da pozdravim i da zaželim sretnu, blagoslovljenu i uspješnu novu godinu svim gledateljima Posavina televizije, mojim uskopljacima i svim ljudima dobre volje. A ja se nadam da će i ove godine 2020. biti dobri fešta i u dijaspori, a i ovdje kod nas, ako Bog da. Hvala Zdravka, hvala ti lijepo. Želimo ti sretnu i uspješnu 2020. godinu. Hvala također Andrija i tebi, tvojoj obitelji, tvojoj ekipi, postavi na televiziji, pravi ste. Svaka čast, uvijek ste uz nas, uvijek ste tu kad treba. I puno vam hvala na svemu. Što ne ljudi nešto uči, što ne neka čežnja mori, usud sada u rodu grudu, oj pokojno ja te mori. Ljudi nešto muči, što me neka čežnja voli, usnu stanja u rodu krudu, koji u kojoj ja te voli. A ti ono da poveti, da ostavi tebe svoje, da tu majki krave glasa, u moj do mjesto more. Prije svega tebi, tvojoj obitelji, sve najbolje u 2020. godini. Andrija, hvala i vama sve najbolje u 2020. godini. Kada ljudi dođu ovdje na meni, na koji se mora doći, striktno, ne može se doći usput. Kada dođe ovako puno ljudi, znači da ste uspjeli napraviti nešto posebno za doček 2020. godine. Sjećam se prvih godina, Andrija. To je bilo prije 9 godina kad sam rekao
svome narodu ovdje i kad sam rekao ljudima da ću napraviti jedan etno i ekoturizam na ovom lijepom području, malo mi je ko vjerovao, ali evo deveta godina je to već tradicionalno doček nove godine ovdje u etno selu Remić i mislim da je ovo jedan pokazatelj da vidite sami kako se ovdje veseli, kako se slavi, kako ljudi to doživljavaju i vidite sami da su ljudi došli iz više zemalja i više regija da ovdje provedu jednu lijepu i nezaboravnu noć. Bio sam na Katu gore, sreo sam ljude koji su u Kanadi, u Australiji, u Njemačkoj, u Austriji, u Hrvatskoj, u drugim zemljama i bio sam stvarno iznenađen kad sam ugledao sve te prijatelje stare koje sam ja nekad viđao kao dječak u ovom kraju, jer su sad puno njih iselili, ali vidim jako puno nepoznati ljudi, čak vidim iz Bosne i Hercegovine, Posavine, naše lijepe i Hercegovine i Srednje Bosne, Uskoplja, Rama, svakako i sve je tu. Ali naravno, drago mi je da sam vidio ljudi i iz Salzburga koji su gore sa mnom evo svaki dan. Rade, kad čovjek iz Posavine pređe 5 sati vožnje i prođe 50 restorana i dođe ovdje u Namenik da dočeka novu godinu sa svojim prijateljima, to znači da ste na pravom putu, da ovih 9 godina koliko radite sa ovim etno selom, sigurno jedan pokazatelj vama, vašoj obitelji, da ste na pravom putu. Mislim da cijela priča ima jednu svoju pozitivnu stranu i mislim da ova cijela priča je jako pozitivna iz jednoga razloga što mi volimo ovaj kraj. I to naši gosti, naši prijatelji iz cijele regije prepoznaju, čak i ovo iz Posavine koji su došli kod nas ovdje da proslave ovu nezaboravnu noć. Mislim da je to sigurno jedna stvar gdje ljudi vide da čovjek koji dođe u jedno trusto područje napravi nešto i onda voli taj svoj kraj i mislim da nas jako puno ima koji bi htjeli ili željeli napraviti tako nešto, ima puno njih koji rade i prave. Ali vjerujem da tu puno toga mora odraditi i sama politika, ali mislim da mi sami smo jedna politika i da mi sami moramo uzeti politiku u svoje ruke i puno toga sami pokrenuti i puno toga sami ostvariti. Mislim da cijela ova priča ima svrhu samo tada kad ljudi prepoznaju i kad ljudi kažu da, to je to i tu želimo. Nije ovo hotel 5 zvjezdica, ovo je jedno malo etno selo. Ovdje mi imamo 50 ležaja koji su puni. Prije 2 mjeseca mi smo puni, prije 5-6 dana već bili. Objavio od mojih prijatelja Zdravka Ćurića, Joze Vučića i Mjesečne benda, kad smo objavili prije 2 mjeseca da će oni nastupiti ovu noć, mi smo za 2 dana već prodali preko 150 mjesta. Za 2 dana su ljudi zvali i rezervisali. Mislim da sam zadnja 2 dana preko 200 ljudi vratio koji su zvali da bi željeli večeras s nama biti ovdje. Nažalost, mi smo primili jedan određeni broj gostiju i mislim da su ti gosti sigurno večeras zadovoljni i mislim da će odjeti jednu pozitivnu priču u svoja rodna mjesta, u svoje krajeve i u svoje selo ili u svoj grad tamo gdje žive i u dijasporu. Još jedan projekat koji ste pokrenuli uz ovaj doček nove godine, uz ovo što ste napravili do sada u etno selu, to je jedan feštar na kojem smo mi bili prošle godine u 8. mjesecu. Ove godine je to 13.8. Kad ljudi dođu po onakoj zimi, po onakoj vjetru, koji je nezapamćen u 8. mjesecu, dođe preko 2000 ljudi ovdje na ovo mjesto. Jedan projekat okupljanja iseljeništva ovdje na planinu Namenik, u svoj rodni kraj. Vjerujem da će i ove godine biti sigurno još više puno ljudi. Mislim, kad se sjetim prvog početka prošle godine, kad sam se odlučio na ovaj tip da radim jedan koncert, taj koncert je, mogu kazati, da je bio fantastičan i da je uspio sa nekih 6 pjevača i sa medijskom podrškom, naravno, Posavske televizije i drugih televizija i puno tih portala koji su nas pratili, ali mogu reći da ljudi
jednostavno žele, ljudi koji su otišli u dijasporu, ljudi koji žive u ovom okolištu, jednostavno žele nešto novo. Svima je dosta asfalta, svima je dosta gradova, svima je dosta mjesta gdje se ništa ne dešava, ali mislim da je ovo jedno područje gdje spaja ljude, zato se zove Menjik, granica. Mislim da smo mi ovdje gdje stvarno želimo ljude privući, gdje ljudi žele boraviti kod nas i stvarno sa tih 6 pjevača ove godine ili prošle godine ćemo reći, jer smo već u novoj, da smo napravili jedan bum gdje smo tu imali preko 2500 ljudi, gdje je bila temperatura oko 10 do 12 stepeni. Ljudi su se mrznili, ali evo, kad je sad Mate Pulić rekao da mi moj rođeni čača pjeva ovdje, ja ga ne bi čekao na ovo doba, ljudi, svaka vam čast, a ne samo on, nego svi ostali izvođači, svi ostali glazbenici, prijatelji moji koji su došli tada da me ovdje podrže, ne samo mene, nego i svi u nas, a naravno i vi kao Posavska televizija i vaši gledatelji, bilo mi je velika čast i obećao sam tada da ću nastaviti sa narodnim veseljem na Menjiku i želim svakako najaviti da 30.8.2020. ćemo imati preko 10 pjevača ovdje na Menjiku. Nadamo se da će nas vrijeme poslužiti, Bog sigurno vidi nas i ja vjerujem da će vrijeme sigurno nas poslužiti. Ja 13.8. da zaboravimo jednu nezaboravnu feštu gdje ćemo imati taj koncert kao i prošle godine na otvorenom. Nadamo se, pozivamo i sad sve ljude da znaju da imamo jednu veliku feštu 13.8.2020. gdje nam dolaze Mate Pulić i svi ostali koji su bili njegovi prijatelji, moji prijatelji, vaši prijatelji i još njih nekoliko glazbenika, umjetnika koji će nas popratiti i koji će s nama biti 13.8. sa početkom u 19 sati. Odlično. Radin, ostaje nam da se zahvalimo evo što ste zajedno ovdje bili i što smo sve ove godine surađujemo zajedno. Vjerujem da ćemo zajedno i na ovom projektu kojeg si ti započeo Narodnog veselja ovdje u Atme selu u Remić, već je puno ljudi prepoznalo ovo što vi radite, već je evo i prošle godine bilo toliko puno ljudi, ja ne sumnjam da će i ove godine biti još više ljudi. Vama želimo puno uspjeha i u novim projektima koje ste zacrtali sebi da ih ove godine ostvarite. Andrija, hvala. Hvala Posavskoj televiziji. Vi ste televizija koja stvarno prati cijelu dijasporu, a i mislim da vas prati cijela dijaspora. Cijela domovina Bosna i Hercegovina, cijela Hrvatska i mislim bivša ju da vas sigurno prati i sigurno ste momentalno jedna najgledanijih televizija na našem prostoru. I drago mi je da ste i vi propoznali nas, a i ljudima, svima želim još jedan put sretnu novu 2020. i želim i večeras svima dobru zabavu, lijep provod. Vjerovatno ste vidjeli koliko je ljudi došlo, da su ljudi na nogama, da ljudi žele jednostavno da se druže, da pjevaju, da se vesele i to je bit svega. Novac je prolazan, sve ostalo prolazno, život ide dalje, ali mislim da je ovo jedna nezaboravna večer i da ćemo napraviti 13.8.2020. sigurno jednu nezaboravnu noć. Andrija, hvala vama, hvala vašim gledateljima i još jedan put, dobro nam došli 13.8.2020. Dobro nam došli. Čičina, Sarpina, brzo bježi s našeg kraja, ide Čičina.
dobri od dvojki, a dobri dan noći neće, što se krva nema greće. A dobri dan noći neće, što se krva nema greće. Profesionalno i kvalitetno zabilježite vama bitne događaje, rođenja, rođendane, krstitke, prve pričesti, svadbe. Za sve prigode vama na usluzi Posavina Rekords. Vrhunska oprema i usluga, dolazimo bilo gdje i bilo kada. Za više informacija pozovite 00387-63-897-260. Posavina Rekords. Video i slika za buduće generacije. KUD Bosanska Posavina Beč organizira 11. karnevalsku noć Posavljaka 8.2.2020. od 19 sati Kazablanka, Perfekta Štrase 81, 1230 Vin. Nastupaju Planet Band. Kao srna očima mi ogleda mene s njima. DJ Đuro, KUD Bosanska Posavina Beč, domaćin, KUD Dunav Vukova. Biramo najbolju masku. Ulaznice možete kupiti u našem klubu i svake